Izuzetno je žalostno što nitko od vladajućih danas nije došao na ovaj sastanak i time su pokazali nepoštovanje ne prema svojim kolegama saborskim zastupnicima, nego prema građanima. Prema građanima kojima je izborni zakon način na koji biraju one koji će ih predstavljati. Dakle, pokazali su građanima HDZ i njihovi sateliti da su im potpuno nebitni. I to je uvredljivo, to je sramotno, ali to je realnost u kojoj Hrvatska danas živi i koju je donio Andrej Plenković. Mi smo se usuglasili 10 oporbenih klubova oko toga da ovaj proces zahtjeva za transparentnošću, želje da se donošenje izbornog zakona provodi pred očima javnosti, a ne u nekim podrumima u tajnosti, na tome da inzistiramo i dalje. Zbog toga smo se usuglasili oko zaključaka koji prije svega idu prema tome da se osnuje radna skupina koja će voditi proces izrade izbornog zakona, ali isto tako usuglasili smo se da ćemo ići dalje prema saborskim tijelima. Već sutra ćemo skupiti potpise i inzistirat ćemo da se na Odboru za Ustav otvori rasprava o tome kako izborni zakon i kako sustav po kojem građani biraju svoje predstavnike treba izgledati. Od ove priče i zahtjeva za transparentnošću odustati neće. Kako ćete odgovoriti onima, pa vjerojatno će to i spomenuti gospodin Bošnjaković koji je najavio izjavu nakon vas, i odgovoriti na pitanje da ste imali priliku SDP dva puta na vlasti, potom i Most koji danas također sudjelovali u ovu inicijativu, istina u kratkom mandatu, ali u mandatu mijenjati zakon i postizati konsenzus, a niste počeli. 2000. godine, kada je SDP prvi put dobio povjerenje glasa građana, izborne jedinice bile su usklađene sa brojem stanovnika. 2011. nakon što su objavljeni rezultati popisa stanovništva, razlike u izbornim jedinicama nisu bile ni izbliza onako izražene kao nakon 2021. Između 2011. i 2015. napravili smo sljedeće. Izmijenili smo izborni zakon i uveli smo preferencijsko glasanje. Također, promijenili smo odredbe koje se tiču registra birača. Učinili smo ga transparentnim, otvorenijim i našli smo mehanizme koji su trebali spriječiti manipulaciju tima. 2015. kada su stupile na snagu odredbe zakona o prebivalištu, krenuli smo i sa čišćenjem lažnih prebivališta. Nakon 2016. to nije nastavljeno. Zašto? Zato što je HDZ odbio s time ići dalje. Dakle, sve ovo što ste mi vi sada rekli naprosto ne stoji. SDP kada je imao priliku, radio je, djelovao u korist građana. Uvođenjem preferencijskog glasa dali smo građanima veću mogućnost odlučivanja, a da se procedura koja je bila pokrenuta sa izmjenama zakona o registru i izmjenama zakona o prebivalištu nastavila, dobar dio problema koji danas u Hrvatskoj postoji ne bi postojao i davno bi mogao biti riješen. 2021. proveden je popis stanovništva, 2022. objavljeni su njegovi rezultati i pokazali su ogromnu razliku i ogroman pad u broju stanovnika u odnosu na 2011. Čim smo saznali za te podatke, reagirali smo i očekivali smo i od vladajućih da to naprave. A u krajnjoj liniji, sve da i to što ste rekli stoji, to ne može biti isprika nikome da danas ne djeluje i ne napravi ono što je nužno, što je potrebno, što je bitno i u što u krajnjoj liniji građani i očekuju. Prošli su izbori sljedeće godine, vi ste nekim slučajem došli na vlast. Možete li sad u ovom trenutku obećati da ćete mijenjati zakon o izbornim jedinicama i to konsenzusom s HDZ-om? Ono što ćemo napraviti je donijeti zakon o izborima zastupnika u Hrvatski sabor i zakon o izbornim jedinicama koji će biti usklađen sa popisom stanovništva, sa rezultatima tih popisa, ali najvažnije, osigurat ćemo da se ova situacija u kojoj smo se danas našli nikada ne ponovi time što ćemo usklađivanje broja zastupnika sa brojem stanovnika prebaciti na neovisno tijelo, odnosno na DIP. I onda ovo što sada imamo nikada više neće biti problem. Bili su izbori u Varaždinu gdje je osim ovakvog rezultata SDP-a obilježeni su i rekordno niskom izlaznošću.
kako to objašnjavate, dovodite li to u vezu sa općenitom gubitkom povjerenja građana u političkom smislu? S jedne strane, izvanredni izbori često dovode do manjeg izlaznosti. Pogotovo kad se radi o izborima samo za vijeće, ali nemam namjeru relativizirati, da. Između ostalog i ovaj cirkus koji se događa sa izbornim zakonom je jedan od pokazatelja koji dovode do toga da građani gube povjerenje. I zato i tražimo da se ovaj postupak vodi puno transparentnije, otvorenije, kako bi građani znali što se događa. Ali očito je da postoje politička opcija, nazovimo ih za potrebe ovog razgovora HDZ, kojima ta otvorenost niti ta transparentnost ne odgovara. Još jedno samo pitanje, u tijeku natječaja vladi za antikorupcijsku platformu digitalnu, težak je nekoliko stotina milijuna eura i čini se da je na njemu najbolje prošla tvrtka Pustis, koja je dala najnižu ponudu, bolja i od Abisa i od Fine i od Spara, ako se ne varam. To je istana tvrtka koja je već bila u problemima sa ministrom Berošom i platformom Cijepis i tako dalje. Što vi isto da iščitavate, kako to vidite? Možda ću biti bezobrazan sad kad vam ovo kažem, ali moram. Vi niste mogli biti potpuno ozbiljni dok ste mi postavljali to pitanje, ja ne mogu biti potpuno ozbiljan dok vam odgovaram na njega. Ne mogu. Zato što je to ne smiješno, to je tragično. Kad imamo one koji znaju svoj posao, ali ne. Najbolji su prijatelji, najbolji su oni koji su u talu, najbolji su oni koji su se umrežili, povezali ili na bilo koji drugi način uvukli u džep ili nešto drugo ministrima iz kvote HDZ-a. To je realnost i bojim se da će nas nakon ovoga u najblažu ruku čekati repovi, ako ne još nešto drugo.